Ako biste me pitali kako sam ja uspio, prvo, stvarno mogu reći da ja vjerujem u ovo. Ja baš vjerujem. Ja živim za ovo. Svi smo mi isti. Prste, ruke, noge, sve. Ja nemam ništa više od bilo koga od vas. Osim možda različitog načina razmišljanja. Što sam možda prije nekih povjerovao da je moguće. Možda je samo to mala razlika. I što do te mjere vjerujem u to, da sam spreman da cijelog sebe dam u to. I Bog me i da ne spavam. Držim se još neke filozofije, ja mogu vam i to reći. Da mislim da je strašno dobro u životu neku svoju želju, uspjeh reći pred što je moguće većim brojem ljudi. Čovjek se obaveže, a vjerojatno svaki čovjek ima prkos da ako sam to rekao, to ću da dam sve od sebe da učinim. Filozofija mladih ljudi, a to smo mi, ja svaki dan čujem, ali država mi još nije dala stipendiju, još mi nije dala posao, još nisam dobio. Ja mislim da smo mi suviše mladi da krećemo razmišljati šta nama treba. Hajmo da 10 godina bar radimo, pa da se onda pitamo koliko smo dobili. Jer neki od nas nismo često ni počeli živjeti, a već se pitamo šta smo dobili.